se bojite nemira, da bi to sve moglo eskalirati u neke nemire, sve ovo što se dešava? Juče je skoro nastradao glasnogovornik vlade, tako. Gađali su ga bocom, pljuvali i to. Što je sljedeće? Za razliku od protesta prije tjedan dana na glavnom Zagrebačkom trgu, gdje je bilo govora mržnje, poziva na nasilje, antiustavnih poruka i nasilja, ovo što se događalo jučer ili dva dana prije toga ima, po mojem mišljenju, demokratski karakter. Bez obzira na to što ja ne prepoznajem koje sve političke stavove, političke ciljeve i političke grupe u tome sudjeluju. Ali to ima demokratski karakter. O tome kako se manifestira. Osim nekih elemenata koje bi, po mojem mišljenju, trebalo izbjeći. Ali izraziti nezadovoljstvo prema vodećim institucijama u državi, vodećim medijskim, vodećim političkim ili drugim institucijama, nije nedemokratski. O tome u kom pravcu će se to razvijati, to ovisi o postupanju vlade i ključnih opozicijskih stranaka. One jedino mogu biti odgovorne ako ta stvar ode u pogrešnom smjeru. Drugim riječima, ako ne kanaliziraju nezadovoljstvo i ako ne daju adekvatan, mudar, po državu odgovoran, odgovor na pitanja koja je za toga nezadovoljstva stvorena. Imamo li još pitanja? Ja bih još jedno pitao, vi ste govorili o ovom govoru mržnje na nekim skupovima, branitelja, pa me zanima, ja se sada pripadnici Srpske zajednice osjećaju ugroženo? Nismo se osjećali ni 1991. godine ugroženi. Ja mislim da te vrste poruka ugrožavaju postignute demokratske vrijednosti, ugrožavaju temeljne političke vrijednosti ove države. U krajnjoj liniji, te vrste poruka ugrožavaju ono što branitelji doista trebaju učiniti, a to je da osiguraju da pravda funkcionira, da pravna država funkcionira, da nitko ne bude u strahu hoće li sutra prelaziti granicu ili neće prelaziti granicu, bo zato nema nikakvog razloga za strah. I mi bismo tako htjeli. I svi koji budu htjeli tako raditi, tako razmišljati, imat će saveznik u nama. Da uvjerimo svaku državu u regiji, kao i ovu državu, da oni koji nemaju nikakvog razloga za strah, osim što im je netko natovario ili im netko želi natovariti razloge za strah, da ti ljudi nemaju razloga za strah. Prema tome, sve braniteljske grupacije, svi ljudi koji budu rukovođeni ovim stajalištem, u nama će imati svoje saveznike i imat će svoje suborce za ono što mislim da svaki čovjek treba imati. A to je sigurnost i zaštićenost od bezrazložnog i neosnovanog progona. I u tom pogledu mi smatramo da je predsjednik države, da je vlada učinila mnogo, da se ostaci iz 90-ih u slučaju dijela hrvatskih branitelja riješe što je moguće prije. Da li se to moglo i prije riješiti, to je otvoreno pitanje, ali nema nikakve sumnje da bez aktivnosti predsjednika države i bez aktivnosti vlade i državnih institucija i nas u koaliciji, cijela stvar bi trajala mnogo duže i bila mnogo kompliciranija. I u tom smislu napadi pojedinaca i na predsjednika države i na na vladu ili predsjednicu vlade u pogledu ove stvari, bez obzira iz koje stranke dolazili, bez obzira iz koje političke grupacije dolazili, nisu odgovorni. I ne idu zatim da se ne samo aktualni slučaj, nego i svaki budući slučaj riješi tako da nema razloga za bilo kakvu bojazan. Da nitko tko živi ovdje nema straha otići u Mađarsku, da nitko tko živi ovdje nema straha otići u Bosnu i sutra da nema straha otići u Srbiju. Kao i obrnuto, da Srbi povratnici nemaju nikakvih strahova, da će se neko sjetiti
kao što to rade u slučaju doktora Stanimirovića, idu upru prstom, nađu lažnog svjedoka i kažu on je kriv ili ona je kriva. Mi iz SDSS-a najbolje znamo što to znači biti lažno optužen i lažno optuživan. Mi znamo jako dobro što to znači zastupati i braniti ljude koji su dospjeli u zatvor, sjedili u zatvoru, godinama bili optuživani, a da zato nije bilo valjanih dokaza. I sve koji se sa hrvatske strane nađu u takvoj situaciji, ne da razumijemo, nego smatramo da je naša obaveza da pomognemo i njima da im se to ne događa. A oni koji to žele omesti, optužujući predsjednika države, vladu, predsjednicu vlade, želimo im samo kazati da bismo njima htjeli priuštiti da se nađu mjesec dana u takvoj situaciji kao što se nalazi u ovom.